Mi smo zadnjih 3-4 godine imali 3 devastacije škole, točnije bolje rečeno pljačke, u kojem su počinioci u stvari otuđili čitavu informatičku učionicu, sve kompjutere iz informatičke učionice u jednom prilikom, dakle to je bilo negdje 18 kompjutera ili 20, a druga 2 puta iz cijelog upravnog dijela još 10 kompjutera. I upravo zbog toga što nije bilo nikakvog video nadzora, nikakvog alarma, su oni to činili nekoliko puta. Policija, evo, kao što sam rekao, nije našla počinitelje do danas. S ovakvim se situacijama susretala gotovo svaka zagrebačka škola ili dječji vrtić. Novac poreznih obveznika tako iznova završava u džepovima samo nekoliko osoba, a i različite druge devastacije ovih objekata dodatni su udarac. Vijeće gradske četvrti Novi Zagreb Zapad zato je pokrenulo inicijativu da se u sve škole i dječje vrtiće postavi video nadzor. Ide se u taj projekt zajedno sa Gradskim uredom za obrazovanje. Mi moramo imati jedan sastanak sa pročelnikom da vidimo i sa policijom, dakle zajedno idemo da vidimo koji su to kriteriji kojim se moramo ravnati da prvo napravimo dobru kvalitetnu projektnu dokumentaciju, jer ste vidjeli da neke škole i vrtići nisu zadovoljeni sa postojećim videonadzorom. Da videonadzor djeluje kao prevencija potvrdili su i ravnatelji ovih objekata sa svojim iskustvima. Jedan je dječji vrtić čak postavio lažni videonadzor, što je također imalo pozitivan učinak, ali i kratkog vijeka. Zato su se nadležne službe odlučno uhvatile rješavanja ovog problema. Ono što je Policijska uprava Zagrebačka na odboru za obrazovanje i sport sudjelovala kao partner, donešeni su zaključci da se na području čitavog grada Zagreba u svim osnovnim i srednjim školama i učeničkim domovima ide sa ugradnjom video nadzora baš zbog cilja, znači na onom vanjskom dijelu zaštite imovine takvih objekata i u fazi smo, što je i odbor uputio gradskoj upravi taj zaključak, je da se na preostalih 49 osnovnih škola, 30 srednjih i 4 učenička doma taj video nadzor financira i ugradi. S ovim projektom neće se ići pošto poto. Postavljanje video nadzora u gradskoj četvrti Novi Zagreb Zapad financirat će samo vijeće, no zatražit će i pomoć resornog gradskog ureda. Želimo napraviti jedan projekt gdje će zaista, koji će biti kvalitetan, dakle koji neće ići za tim da samo postavimo nekakav sustav, nije bitno kako, na koji način, mora se znati točno lokalitet postavljanja svake kamere, mora se znači kvaliteta te kamere, mora se osigurati dovođenje signala u postaju. Kod postavljanja videonadzora uvijek u pitanje dolazi i privatnost, no bolji sustav kontrole i zaštita tih podataka pridonijet će većoj sigurnosti i osoba i imovine. Također ovim projektom pokušat će se dodatno osvijetliti prostor oko ovih objekata kako bi snimci bili što bolji, ali i kako bi se eventualne počinitelje različitih dijela odvuklo od tog nauma.